Uvodno bih htjela podsjetiti da je još u rujnu 2018. godine Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda na povijesnom sastanku korupciju označilo kao sigurnosni problem. To je važno istaknuti zato što kad se kod nas događaju sjednice Vijeća o nacionalnoj sigurnosti, onda se one nikada ne događaju na temu korupcije, nego sada smo imali nedavno primjer terorizma. Dakle, treba podsjetiti i našeg premijera da je korupcija sigurnosna ugroza i sigurnosno pitanje i da možemo imati sjednice Vijeća sigurnosti upravo na navedenu temu. Jednako tako htjela bih podsjetiti da je još 2017. godine UN rekao da je zdravstveni sektor jedan od najprofitabilnijih, ali također i jedan od najkorumpiranijih. Tako se procjenjuje da godišnje u mirnodopskim vremenima korupcija u zdravstvenom sektoru košta preko 500 milijardi dolara. Jednako tako stručnjaci već sada upozoravaju da za vrijeme ove COVID krize se očekuje itekako velik porast korupcije u zdravstvenom sektoru, poglavito s postupkom javne nabave. Također bih htjela podsjetiti da nas je u Sloveniji, našoj susjednoj zemlji, tresla afera još u lipnju prošle godine, odnosno ove godine, oko postupka javne nabave respiratora. Znate li i za jednu korupcijsku aferu koja je vezana za korona krizu u Hrvatskoj? Ne znate. Kako je to moguće? Ako se podsjetimo da je Hrvatska prema svoj statistici duplo korumpiranija od Slovenije. To je moguće tako što je vlada još 17. ožujka u točki 25 odlučila da sav postupak nabave medicinske opreme tajna, jer je to sigurnosno pitanje Republike Hrvatske. Dakle, mi nemamo nikakvo izvješće o tome što se nabavljalo, po kojoj se cijeni nabavljalo, dok je isti taj postupak javne nabave u slučaju nabavke medicinske opreme suspendiran. Budući da se situacija sada u odnosu na same početke krize, kada je doista bilo teško nabaviti medicinsku opremu i kada se i govorilo o mogućim presretanjima nabavke medicinske opreme, doista bila problematična situacija koja se mogla shvatiti kao zdravstvena ugroza, da se sada nalazimo u jednom trenutku 8-9 mjeseci nakon početaka korona krize, gdje se i samo tržište resetiralo, što možemo pratiti i na stranicama našeg Zavoda za javno zdravstvo, koje je moralo promijeniti i cijenu testiranja, odnosno prilagoditi je novim potrebama tržišta, jednako kao što vidimo da su danas maske javno dostupne i dostupne svima po nižoj cijeni, za razliku od onih početaka kada se ta cijena morala ograničiti na 12 kuna zbog njihovog nedostatka, zbog ozbiljne ugroze od korupcije, zbog činjenice da vlada i dalje tabi sve ono što se nabavljalo i što će se nabavljati za vrijeme one krize, za vrijeme ove korona krize, mi smo odlučili pokrenuti postupak. Te smo odlučili danas uputiti Hrvatskom saboru zaključak u kojem se Hrvatska vlada zadužuje da u roku od 30 dana dostavi Hrvatskom saboru izvješće o provedbi odluke o nabavi i korištenju strateških robnih zaliha u svrhu provedbe mjera zaštite zdravlja i jačanja nadzora nad širenjem COVID-19 virusa od 17. ožujka 2020. godine.